sutrašnje utakmice protiv Slovan Bratislave. Evo s nama su večeras trener prve momčadi gospodin Nenad Bjelica i naš napadač gospodin Sandro Kulenović. Pa evo za početak ću zamoliti trenera da nas uvede u sutrašnju utakmicu. Dobro večer svima. Radujemo se još jednoj utakmici Lige prvaka na ovom lijepom stadionu. Vjerujemo u sebe, vjerujemo da će momčad ponoviti ono što je pružila u zadnjoj utakmici Lige prvaka u Salzburgu, gdje smo bili jako dobri, skoro pa perfektni. Sutra protiv jednog protivnika čiju kvalitetu znamo, čiju snagu znamo, ali vjerujemo u svoje kvalitete, vjerujemo u svoje sposobnosti, mogućnosti i na kraju vjerujemo da ćemo doći do 3 boda. Hvala treneru. Sandro, par riječi od tebe. Dobar večer svima. Trener više manje sve rekao. Pokazali smo u zadnje 2 utakmice u Ligi prvaka da imamo šta reći sa ovim jakim protivnicima. Čeka nas teška utakmica, protivnik ima kvalitetu, ali mi vjerujemo u svoju kvalitetu i idemo po 3 boda. Hvala Sandro. Možemo krenuti s vašim pitanjima. Molim samo mikrofon. Trener, dobro večer. U posljednje vrijeme nekako najviše pričamo o tim ozljedama, pa ajmo i sad proći kroz tu situaciju. Što je s Nevistićem, s Petkovićem, u kakvom je stanju Baturina i tko od njih konkurira za start sutra? Pa Nevistić neće biti u konkurenciji za momčad, on je tu s nama, ali neće konkurirati sutra, nećemo ništa riskirati s njim. Petković će biti na klupi, ali ne od početka, svi ostali su na dispoziciji. Sandro, može za vas, evo, nakon ovog dvoboja u Salzburgu, rekli ste mi da vam je Petković rekao da je vrijeme da napokon zabijete prvijenac u Ligi prvaka. Jeste li sad možda također razgovarali s njim i kako vi, evo, dočekujete ovu utakmicu ponovno u špici od prve minute? Pa Bruno je prije svega velik čovjek i prijatelj, pa onda odličan igrač. Puno pričam s njim, puno me i savjetuje. Tako da sigurno i prije utakmice ćemo pričati o samoj utakmici. Puno me, kažem, savjetuje i puno mi pomaže. Tako da ono što mi kaže prije utakmice neću otkrivati, mogu eventualno nakon. Trener, što vi kažete o momčadi Slovana? Tu je i naš Marko Tolić. Nemaju bodova u Ligi prvaka, međutim sigurno će nastojati doći do prvih, evo, protiv vas sutra. Pa oni su imali jako teška 3 protivnika u Ligi prvaka, u gostima Celtic i Gironu, kod kuće Manchester City. Znamo jačinu tih momčadi, tako da nije bilo ni realno za očekivati da će osvojiti puno bodova od te 3 utakmice. Oni se sigurno nadaju sutra, budući da i protivnici poslije nas koji im dolaze su puno teži nego Dinamo, tako da njihova su očekivanja isto osvojiti 3 boda. Pa radi se o jednoj vrlo iskusnoj momčadi sa jako puno kvalitete. Napadačka trojka, Bargasjan, Strelec i Tolić su stvarno jako dominantni, tehnički jako dobro potkovani igrači, isto tako na bokovima Zuberu i Blackman, vrlo brzi, nezgodni igrači. U obrani u sredini terena onako vrlo iskusna ekipa, stabilna ekipa koja u slovačkom prvenstvu dominira, dosta lagano uspijeva pobjeđivati utakmice. Kažem, pripremili smo se dobro, znamo sve o protivniku, kao što vjerojatno i oni o nama znaju. Znamo njihove kvalitete, ali kao što sam rekao na početku, vjerujemo u sebe, vjerujemo da imamo šansu sutra ovdje osvojiti bodove. Kao i u svakoj utakmici, neće to biti drugačije ni u zadnje 4 utakmice Lige prvaka. Vjerujemo da ćemo u svakoj utakmici imati svoju šansu, pa tako i sutra. Evo, dobro večer za Sanda. Tek je početak studenog, već 12 golova ove sezone. Koliko ste zadovoljni osobno s tim? I evo, jeste ste možda čuli vi osobno sa Markom Tolićem, možda bilo nekakvih onako međusobnih pod navodnicima provokacija? Pa svi koji me znaju da sam tip koji ne ganja brojke, da mi je momčad uvijek bila ispred mene. Ako ja mogu pomagati ekipi, niko sretniji od mene. Ne zamaram se brojkama i golovima. Golovi, kažem, kad zabijem, jako sam sretan, ali kad Dinamo igra dobro, ja sam najsretniji. Tako će biti slučaj sutra i u svakoj sljedećoj utakmici, a što se tiče Marka Tolića, nismo se čuli. Sigurno ćemo nakon utakmice popričati, ali prije utakmice teško. Treneru, stvara se neko ozračje da sutra Dinamo ima prvu meč loptu. Vidite li vi to tako?
Imamo još 5 meč lopti, tako ja to vidim. Sutra je prva šansa u tih 5 utakmica koje su nam preostale u Ligi prvaka i sutra želimo uzeti 3 boda. Kažem, ali to ćemo htjeti u zadnje 4 utakmice. Tako da svaka sljedeća je meč lopta, za ovu utakmicu smo se dobro pripremili. Relativno imamo skoro cijelu ekipu na dispoziciji, što je jako dobro. Imamo veliku konkurenciju u momčadi. Vjerujemo u sebe, ali naravno vidjet ćemo šta će nam utakmica donijeti. Znamo da nam je potreban nastup kao što smo to napravili u Salzburgu, znači skoro perfektan da bi ovdje pobjedili.